po prvi puta zajednički provozale gradom, ali i posjetili osječko-baranjskog župana. 15 žena i djevojaka prve su članice prvog hrvatskog motociklističkog ženskog kluba, a sa svojim radom danas su odlučile upoznati i osječko-baranjskog župana Krešimira Bubala. Kako su istaknule, osnovane su ovoga mjeseca i to 8. ožujka na sam dan žena i u svoje članstvo primaju muškarce, ali samo kao pridružene članove. Iako su legice, u svoj klub primaju sve žene i djevojke bez obzira iz kojeg su kraja, tako već imaju i članice iz Splita, Osijeka, pa čak jednu i iz Libanona. Uskoro, znači, mislim da ćete vidjeti djevojke na cesti sa našim amblemima na leđima, da će legice biti vrlo dobro prepoznate svugdje na cesti. Nadam se da neće nijedna napraviti nikakav prometni prekršaj. No sa županom su legice razgovarali i o ozbiljnim problemima koje muče motoriste, a to je svakako njihova sigurnost na cestama. Stoga će jedna od njihovih prvih akcija zajedno s motoristima iz cijele Hrvatske biti Nismo nevidljivi, kojom će ukazati na stradavanja motorista u prometu. Govorilo se i o nedostatku motostaze u Osijeku. Ali ne samo za promet motor, nego i isto tako i za motocross. To je sigurno intencija u idućem vremenu kako bi se oni koji vole nešto prvi povoziti motor sklonili s ceste i još na mjestu gdje je to primjereno. Sigurno da je potrebno i maksimalno zaštititi vozače motora, jer vidjeli ste da je u prošlih nekoliko vikenda dosta bilo poginulih na našim ulicama. Nakon druženja i županova upozorenja svima da oprezno voze i to obavezno s kacigama na glavama, legice i župan zajedno su se provozali i do Kopačkog rita.